Smatrate da država talac... Sada naveli nekoliko primjera Vijeća za nacionalnu sigurnost, pitanje Hrvata u Dojima, gdje se vi ne služete. Aha. Vi to pitate kao licencirani psiholog klinički ili kao novinar? Možete li mi objasniti zašto, po čemu država nije talac vaše godnosti? Recite, ako ja predlažem već dva mjeseca sastanak Vijeća za nacionalnu sigurnost na temu koja je ustavne prirode, i taj sastanak nije moguć bez suglasja volje mene i premijera. Premijer to kategorički odbija. Je li Hrvatska talac A našeg lošeg odnosa ili njegovog sadističkog odnosa prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, Hrvatskom ustavu i općenito jedne nezrelosti i neodgovornosti? A? Loš odnos je nešto što treba ostaviti sa strane. Je li tako? Dakle, loš odnos ne dovodimo u pitanje. Ali i uz loš odnos, mi smo se u zadnje dvije godine znali nalaziti i raspraviti. Neki puta kad bi mu zagustilo, evo ti Andrej Plenković, zvoni mobitel, točno ga znaš, ono ko Helijeva kometa. Kad mu se trese nešto, javit će se, bez da sam ga zvao. Međutim, i uz loše odnose, stvari su se nekako dogovarale. Sad ništa. Je li to zato što ga smeta moja konstatacija, koji je izvukao iz mene ono kamionskim, ono vitlo, slabodice, da je on jedan od beneficijara udbaškog sistema. I da su to svi ljudi koji su u tom sistemu imali roditelje koji su bili na nekim funkcijama. I dio sustava koji je kontrolirala komunistička partija koju je štitila udba. Pa nije Đureković ubijen zato što je ukrao kokice, nego zato što je njegovo djelovanje po procjeni onih na vrhu i njihovih vazala ugrožavalo opstojnost sustava u kojem su neki ljudi živjeli kao bubreg u loju. Da se ne lažemo, deseci tisuća ljudi. Pa i Plenković, i te kako. I ti tad nisi bio zametak, imao si ono, 15, 16, 17, 17 godina, napisao si glupe magisterske radove, dakle ti si znao šta je to. I sve je to u redu. A onda se promijenio sustav i sad ti meni tu Hrvati još i Srbiš. I jedni i drugi. Prosti, lažeš, di si tad bio frajer? Di ste bili frajeri da date ostavku i odate ono protestno samovati kao samotnjaci i pustinjaci kad je ubijen Đureković? Ne sjećam se da je baš bilo 20.000 ostavki da su pljuštane kao ljetna oluja od ljudi koji su tada zauzimali funkcije. To su najprljavi koji su bili vlasnici ili upravljači kafilerija, klaonica, uličnih pasa i mačaka u Sesvetama koji su 1991. godine ukrali, kao tvornice novaca privatizirali. To je taj kafilerija. Goran Grlić Radman, to Radman je dodao, valjda da bi bilo izvjesnije da je Hrvata, ne Crnogorca. Na kraju ispao Srbin. Okay. To ti je kad želiš biti ono što nisi. Hvala. Dakle, vi ste sad frajeri.